Dobar dan svima i dobrodošli na YouTube kanal portala cropc.net. Danas smo u garaži jer unboxamo jedan zanimljiv Einhelov, naravno, aku alat. Riječ je o alatu oznake TEMB 18/127 ULI Solo. Naravno, Solo znamo, dolazi bez baterije i punjača. Međutim, zapravo o čemu je riječ, možda ćete moći ovako zaključiti po fotografiji samog alata. Ako ne po tome, onda svakako ovdje na ovim manjim sličicama sa opisom samog alata i njegovim mogućnostima. Dakle, riječ je o zapravo tračnoj pili za metal koji je zapravo 2 u 1 uređaj. Može se koristiti kao ručni alat ili kao samostojeća preklopna tračna pila za metal. Nudi mogućnost fiksacije cijevi koje režemo, naravno i kut reza od 0 do 47 stupnjeva, laka je za transportiranje, a prednost ovakvog rezanja od recimo kutne brusilice što nemamo onih opasnih špena i rez je zapravo uvijek hladan u pravilu. Postolje je, kao što smo rekli, uključeno jer je riječ o 2 u 1 alatu. Ne znam, evo još neke od pojedinosti su da je rezna širina 127 mm, a visina cijevi 115 mm. Znači, za većinu kućnih potreba, hobista, sam svojih majstora, ovo će biti i više nego dovoljno. Pakiranje je pozamašno i ima pozamašno kila. Pa ajmo vidjeti što zapravo sve stiže unutra i kako zapravo izgleda alat kada je sastavljen. I evo ga, alat smo sastavili. Zanimljivo, zapravo dolazi kompletno već sastavljen, dovoljno ga je samo izvaditi iz ovog zaštitnog pakiranja iz kutije i alat je spreman. Jedina radnja koja nam zapravo preostaje je montaža same pile, a zanimljivo, u paketu dolaze čak 2, tako da smo spremni za mnoge zadatke. Alat iznimno kvalitetan, robustan, ulijeva povjerenje u svoju dugoročnost, postolje metalno, robusno, sve kako treba biti. Alat, kao što smo rekli, je 2 u 1, tako da se odvrtanjem ovog vika alat može zapravo ponijeti i ne mora biti na postolju. Baterija je unutra, dovoljno je samo pritisnuti osigurač i spremni smo. Praktično i osvjetljenje je tu za vidjeti što se radi. To je to.